Nakon zrakoplovnog prijevoza padaju cijene karata i u autobusnom. Niskotarifna kompanija koja je zagospodarila Europom, Flixbus, stigla je i u Hrvatsku. Za nekoliko desetaka eura može se putovati Europom. Iz Zagreba u Torino jutro se putovalo za 29 eura. Što se prije kupi, karta je jeftinija. Drugar iz Zagreba mi je preporučio Flixbus, on je pred 2 dana otputovao u Njemačku, rekao je da je jako povoljno i preko interneta sam kupio kartu i zaista svaka čast. Iz Kanade smo i putujemo u Veneciju. Ovako je jednostavnije. U autobusu imam internet, priključak struje i lijepo mjesto za spavanje. U Zagrebu samo 20-ak putnika, a već u Ljubljani, kaže nam vozač, autobus će biti dupkom pun. Uglavnom putuju mladi, kojima pametni mobiteli nisu strani. Rezervira se preko interneta. Odmah se pojavljuje ime, učitam QR kod s mobitela putnika i on može ući u autobus. Sustavu niskotarifnih autobusa priključilo se i nekoliko domaćih prijevoznika. Razlozi su ti što je kod nas na tržištu, pogotovo prijevozu putnika, nered i bezakonje toliko ulovilo maha da mi kao firma sve više idemo na strano tržište. Ostali autobusni prijevoznici ne strahuju da će im Flixbus preoteti putnike. To je jedna platforma za prodaju karata gdje je prvenstveno manji prijevoznici koji nemaju svoju logistiku i nemaju mogućnosti samostalnog razvoja nađu svoje partnerstvo. Prije samo 3 godine Flixbus je u Njemačkoj počeo kao startup. Danas voze po cijeloj Europi i imaju 1000 zaposlenika. Prošle godine imali smo 20 milijuna putnika u cijeloj Europi. To je više od ukupnog broja putnika u zračnom prometu u Njemačkoj. I evo apsurda. Dok neki srednjoškolci mjesečni pokaz plaćaju kao suho zlato, u Europu mogu otputovati, ako rano rezerviraju, za samo nekoliko eura.